Ovogodišnji dan planete Zemlja Osječki će Unikom obilježiti dan kasnije, u ponedjeljak 23. travnja 2018. godine, nizom edukativnih prezentacija, radionica i edukacija, koje će se između 10 i 12 sati održavati u Eseker centru pod zajedničkim naslovom Nisam za bacit. Riječ je o kampanji koju Unikom provodi u suradnji s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost s ciljem isticanja važnosti odvojenog prikupljanja iskoristivog otpada i njegove ponovne uporabe. Građani su stoga dobrodošli vidjeti praktične primjere aktivnosti koje će im pomoći da u svakodnevnom životu mogu brinuti o tome da novim naraštajima planetu ostavimo barem jednako lijepu kao što su je prethodne generacije ostavile nama. Predstavnici udruge Šokačka grana, osupnuti podacima o količinama kruha koje se svakodnevno bacaju, u Eseker centru će peći stari kruh i pripremati stara tradicijska jela od kruha. Posjetitelji će moći kušati njihove delicije i pokupiti besplatne recepte za kreativna jela od kruha koja, bez problema, i danas dolaze na visoke pozicije obiteljskih jelovnika. Učenici ugostiteljsko-turističke škole svojim će programom povezati matematiku i informatiku, slastičarstvo i tehnologiju u pokušaju da dugoročno zaštite planetu. Prikazat će zanimljivi kratki film o recikliranju kojega su sami producirali, a podučavat će posjetitelje odgovornoj prehrani i načinima praćenja informacija o tome odakle uopće dolazi naša hrana, poznajemo li njezine proizvođače i kako je moguće povezati pileća krilca i amazonsku šumu. Posebno će biti atraktivni kolači od starog kruha koje će za posjetitelju Eseker centru izraditi budući slastičari. Iz škole primijenjene umjetnosti i dizajna dolaze učenici koji će posjetitelje učiti o tome kako da prepravljaju i ponovno bojaju staru odjeću i torbe. Osim toga, posebno će biti zanimljivi njihovi izlošci, odnosno potpuno novi i funkcionalni predmeti za svakodnevnu uporabu načinjeni od stare odjeće. Od plastičnih boca i staklenki koje se više ne koriste, učenici trgovačke i komercijalne škole u Eseker centru za posjetitelje će izrađivati dekorativne predmete, vaze, organizatore za pisaće stolove, kaliće za cvijeće i mnoge druge originalne stvari. Čak će pokazivati i tehnike bojanja i posebnog oslikavanja. Kroz radionice udruge Plantaža vidjet ćemo kako se brzo mogu popravljati jednostavni kvarovi na biciklima, da se ne bi događalo da građani trajno odustaju od vožnje prilikom prvog kvara. Također, oni će posjetiteljima dijeliti cvjetne kuglice s pripremljenim sjemenom, obloženim zemljom, koje je moguće ponijeti i zasaditi negdje usput ili u vlastitim dvorištima. I konačno, njihovi će žongleri zainteresirane podučiti kako od recikliranog materijala izrađivati opremu za žongliranje, najviše loptice i palice. Članovi udruge Neovisnost izrađivat će nove predmete od starog namještaja. Primarno će koristiti drvene stolice, a činjenica da će predmete dovršavati pred posjetiteljima jamči da će biti mnogo novih ideja koje građani mogu s lakoćom krenuti realizirati čim stignu kući. I konačno, plesačice plesnog studija Shine izvešće plesni performans u kostimima koji su nastali prekrajanjem starih plesnih kostima. Druga skupina njihovih kolegica bit će odjevena u vreće za otpad, kako bi provocirale spoznaje o količinama korisnog otpada kojega građani svakodnevno odbacuju. I onda će u finišu starije plesačice mlađim kolegicama od svojih starih kostima izraditi potpuno novu scensku odjeću. Sve u namjeri da i publici prenesu poticaj na težak rastanak od starih, dobrih stvari. Vidimo se u Eseker centru.